Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu repliku. Moja današnja gošća je HNS-ova gradska zastupnica Vesna Roje. Gospođo Roje, dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan i dobar dan vašim gledateljima. Evo, iza nas je 47. sjednica Gradske skupštine, predstavljanje proračuna za 2017. godinu. Koje je opće vaše mišljenje o tom vrlo važnom dokumentu Grada Zagreba? To je zaista vrlo važan dokument Grada Zagreba. U prošlom prvom čitanju nije prošao. Da li će sada proći, to pak ovisi o nekim preslagivanjima unutar sastava skupštinskih zastupnika. Važan je, ali kako gradonačelnik kaže, za GUP, tako isto i za proračun, donosi se, ali se može i promijeniti. Što svakako nije dobro gledanje, jer to je javni dokument, to su financijska sredstva, dakle novci svih nas građana, i građani bi trebali znati na koji način se troše. Trebali bi to znati u svakom trenutku. Ali ako dođe do nečega, neke odluke u gradu, u gradskim upravnim tijelima, da mimo toga što je zacrtano proračunom da se treba napraviti, onda se to rješava nekim rebalansom, a ne dolazi kao, recimo, posebna točka na skupštinu, pa da skupština taj dio odobri. Proračun je takav kakav je, kao što već i drugi govore, nije razvojni, prihodi su isti kao što su bili lanjski i preslikava se uglavnom iz godine u godinu, tako da su ti neki projekti se stalno ponavljaju, ali nikako da se izvrše i da se to dogodi kao što je važno svima, i znamo za denivelaciju rotora, za žičaru i ima još toga. Da, evo, što ste sad spomenuli, u Gradskoj skupštini se često se može čuti kritika na financije, upravljanje financijama Grada Zagreba. Može se reći da je proračun, možeš čuti da govore gradski zastupnici da je proračun nerazvojan, da se ne ulaže u razvoj Grada Zagreba. Da, to je točno. Ne ulaže se u razvoj Grada Zagreba. Neke stvari su napravljene, ali u ovih 16 godina koliko vlada Gradom Zagrebom, mislim da je to prava riječ, jer je to gotovo pa apsolutistički naš gradonačelnik, dosta toga je napravio, ali puno više nije. Naime, ono što nedostaje, to je neka vizija. Vizija šta će biti sa gradom u budućnosti. Nedostaje i neki, ako hoćete, urbanistički plan kojim bi se znalo točno kud grad ide i šta od njega treba raditi i očekivati u budućnosti. Tako da je puno toga zacrtano, a nije izvršeno. Ne zna se primjerice šta će biti sa prostorom Gredelja, sa Zagrepčankom. Ima još takvih tih nekih, baš u centru grada, napuštenih tvornica. Evo, spomenimo samo Nadu Dimić, to je ruševno već dugi niz godina, ali mi ne znamo nikakav plan šta će se svime time biti, a to su prostori koji zaista daju veliku mogućnost. Taj prostor Gredelja omogućava i stambeni i poslovni dio, također i prostor za neke kulturna događanja, kulturne institucije, i to se ništa ne zna. Primjerice, ono što veseli gradonačelnika i što je napravio, to su te čuvene fontane koje su tamo ukras čega? Okolo, okoliš znamo kakav je, jedino velebna zgrada je zgrada nacionalne knjižnice, sveučilišne, a oko toga i zapadno i istočno su Kučerci, neki nemaju ni vodu. Ja se sjećam davnih godina da se planiralo kako će se povezati Zelena potkova sa tim dijelom Trnja. Od toga ništa. Dakle, ovo što se sad napravilo isto je bez natječaja. Star je projekt puno godina, nema naš gradonačelnik običaj raspisivati natječaje za uređenje, a kažemo o urbanizmu općenito da se ni ne govori. Dakle, sve su to neka točkasta
rješenja i takvih je pun Zagreb, a to nije dobro. Evo, rekli ste na početku da prihvaćanje proračuna ovisit će o preslagivanjima u skupštini. Da, tako mi se čini. Postoje razne kombinacije, teorije kojima se predviđa rušenje ili opstanak Milana Bandića. Jedna od tih teorija, odnosno jedna od tih opcija je nepodržavanje proračuna, odbijanje privremenog financiranja, te potom dolazak državnog povjerenika. Ili pak imamo da HDZ ili čak SDP podrže proračun za 2017. godinu i tako drže Milana Bandića na vlasti do lokalnih izbora u svibnju 2017. godine. Koje je po vama od tih opcija najizglednija? To ono, kako padne graha, to zaista ne znam. Moglo bi se dogoditi da HDZ to podrži, ali sve što znam to je što vidimo, čujemo, pročitamo iz medija. Mislim da se oni još nisu dogovorili, barem po ovome koliko vidimo. Dio je da se ne podrži, dio HDZ-a, barem se tako meni čini, je da se podrži. Šta će ispast u utorak na idućoj sjednici, to je teško reći. Mislim da SDP neće podržati taj proračun, a ono što sigurno znam, to je da dvoje HNS-ovih zastupnika proračun neće podržati. Evo, dok je u Skupštini trajala rasprava, HNS-ova kandidatkinja za gradonačelnicu grada Zagreba, gospođa Anka Mrak-Taritaš, ispred Skupštine održana je presicu u kojoj je kritizirala naplatu odvoza otpada u Zagrebu, pa evo, predlažem da pogledamo prilog. Kada je riječ o gospodarenju otpadom, Zagreb je pri samom europskom dnu, a manjkav pristup gradskog vrha prema tom problemu nedavno je potvrdila i odluka Visokog upravnog suda u Zagrebu kako je naplata otpada u hrvatskoj metropoli protuzakonita. Na tu presudu osvrnula se i HNS-ova kandidatkinja za gradonačelničku fotelju. Ne može se u gradu Zagrebu nezakonito naplaćivati odvoz otpada. Otpad se mora naplaćivati prema količinama koji se proizvode, a ne prema kantama koje su vam isporučene ili površina stana. To samo znači da je i Visoki upravni sud rekao treba biti promjena vezana uz otpad. Nakon odluke Visokog upravnog suda, Zagrebački holding odlučio pronaći novi model naplate odvoza otpada. No koji je to, još uvijek nije poznato. Ono što je tužno, ono što nije dobro, da Zagrebački holding umjesto da kaže u redu, ispoštivat ćemo, vidjet ćemo, odradit ćemo, oni sav napor i energiju troše na to da vide kako da eskiviraju, izigraju presudu Visokog upravnog suda. Presuda Visokog upravnog suda obavezuje sve nas. Napor koji grad treba napraviti zaista da ju ispoštiva i da što prije dobivamo račune koji su vezani u smeće prema onoj količini otpada koji proizvodimo, a ne prema tome što je neko zaključio. Evo, Visoki upravni sud je presudio kako je naplata odvoza otpada u Zagrebu nezakonita. Kako to komentirate? Pa već dugi niz godina je nezakonita i građani su se bunili i bune se već odavno jer plaća se ne po onoj količini koja se proizvede. Dakle, je nešto malo to sve skupa pojeftinilo, ali još uvijek su to veći iznosi nego što bi pojedini građanin trebao platiti. Dugo se o tom otpadu govori, već zaista godinama. Način na koji će se to riješiti, pa mislim da znam, ako izaberemo gospođu Anku Mrak-Taritaš za gradonačelnicu. Dakle, ima ideje i rješenja. Ovo, ne znam, grad se izvlači da neku strategiju nije donijela Vlada Republike Hrvatske, pa da onda i Zagreb je tu na neki način ograničen. Međutim, nije. S otpadom, ono što bi kao građanka rekla, je to da nas svi zajedno treba educirati i poticati da počnemo sa odlaganjem, ali nam i za to odvajanjem otpada. Za to nam treba omogućiti i mjesta na koja ćemo to odlagati. I ono što predlažu stručnjaci, a i gospođa Mrak-Taritaš, to je u konačnici energana. Kad će se to realizirati, a usput je to vezano i sa Jakuševcem koji bi se trebao, ne znam, sanirati do 2018. To kako je krenulo, ne vidim da će se to tako brzo riješiti. Ja, spomenuli ste energanu, no mnogi građani su protiv termičke obrade otpada. Jednostavno strahuju za svoje zdravlje.
Da, ali strahuju i sad Jakuševčani također za svoje zdravlje. Pa to opet treba prepustiti stručnjacima da odrede mjesto, da nije to baš u nekom stambenom naselju gdje ima više stanovnika, ali zaista to ne bi komentirala jer imamo dovoljno stručnjaka za bilo koje područje i vjerujem da mogu naći najbolje rješenje. Ta energana ujedno je i proizvodi energiju kojom bi opet svi bili na dobitku ako se to riješi na najbolji mogući način. Kada već pričamo o otpadu, građani nisu zadovoljni, to je što saznajemo s terena, da građani stvarno nisu zadovoljni sa ovim novim modelom odvoza otpada. Kako to komentirate? Pa, kako komentiram? Ima, ne znam, u Donjem gradu u kojem ja živim, odvozi se taj otpad, mislim, prazne se ti spremnici za otpad, ne smije se više reći smeće, ali ima i nekih dijelova, nađe se po gradu da su spremnici puni i pokraj njih ima velika količina otpada, a posebno u blizini nekih prodavaonica. To bi zaista trebalo riješiti. To budu hrpe koje onda možda, ne znam, stoje do navečer i taj dio zaista nije lijepa slika za grad, za centar grada. Problem je i odvojeno prikupljanje otpada, evo što ste to naveli. Najčešće se te hrpe smeća nalaze kod tih zelenih otoka. Da, nalaze se. Nažalost, tu nas treba zaista i nas građane disciplinirati, educirati i, ne znam, staviti te lokacije, odnosno locirati te neke spremnike da su dostupne ljudima. Sa dobro i par sto metara nije daleko, treba se zaista samo prošetati sa tim šta imaš i to odvojiti, ali tu bi trebalo malo više poraditi svak od nas osobno na toj svijesti da to tako treba raditi. Problem otpada u cijelom Zagrebu je problem. Izraženi je u centru grada, pogotovo je to zbog tih punktova na kojima se prikuplja otpad i na kojem se to može skupljati te veće hrpe. Bilo nekako potrebno da u centru grada da se nekako ti spremnici ukupavaju u zemlju? O da, lijepo ste to rekli. To postoji u nekim drugim evropskim gradovima. Da, bilo bi to odlično rješenje. Jer ovo isto nije neka slika da su ti spremnici, te kante naše zelene, ispred svake zgrade. Zaista nije rješenje. A bio je neki prijedlog kada se to uvelo da to ljudi drže u kući, u zgradi, u haustorima. To je nemoguće jer nisu sve zgrade građene da bi to moglo na taj način stajati unutar, dakle ne vani na ulici. A baš da je i to zgodno za ljude koji u pojedinoj zgradi žive, da imaju taj otpad na samom ulazu, odnosno u zgradi, i nije neko rješenje. Ovo ukopavanje da, ali kad govorimo već o čistoći i o otpadu, ne priča se puno o pranju ulica. Taj dio nije baš uređen kako treba. Postoje, mjeseci prođu da po nekoj ulici ne prođe čistoća i opere ulicu. No Zagreb i dalje spada u među čišće europske metropole. Apsolutno spada, da. Ali mogao bi biti još čišći. Uvijek može bolje. Vrlo ste aktivni u Donjem gradu. Koje su nekakvi specifični problemi koji muče stanovnike centra Zagreba? Stanovnike centra grada, pa muči dosta toga. Promet, fasade, grafiti, dakle, to je vezano uz fasade. I garaže, dakle, tu je neki uspjeh postignut. Bila je ideja, valjda gradonačelnikova, nekakvih pet tih podzemnih garaža dovesti u centar grada. Što, evo, nije se ostvarilo i dobro da nije. Imamo ove tri, Kvaternikov trg, Langov trg, Tuškanac, i to je zaista sasvim dovoljno, možda je i to previše. Dakle, od ideje da budu na rubnim dijelovima grada parkirališta i garaže, od toga se odustalo.
I zaista je prevelik priljev tih automobila u sam centar grada, pa onda dođe do zagušenja. Ono što isto tako je veliki problem, da se fasade su zaista uništene i tu i tamo neki broj zgrada se uspijeva obnoviti, ali sad je neki prijedlog energetske obnove, bit će na točka dnevnog reda na ovoj sljedećoj skupštini. I tu se predviđa sufinancirati grad sa većim iznosom nego je to radio do sada. Pa su podijeljen grad u zone A, B, C, što bi značilo sufinanciranje od strane grada sa 80, 70, 60%. Međutim, ja sam mislila da je cijeli Donji grad, recimo ta zona A, koja će dobiti najveća ta sredstva. Ali nije, po onome što sam vidjela i postavila to pitanje, ali pravi odgovor nisam dobila na prošloj sjednici skupštine. Pojedina ulica, jedna ulica u centru, jedan dio je A, drugi je B. Ima više takvih ulica u Donjem gradu. Odgovor zašto je to tako, po kojem kriteriju su razvrstane pojedine zgrade i podijeljene ulice na taj način, baš i nisam dobila. Dosta je isto i zahtjevno održavati te fasade u centru Zagreba. Oni moraju održati svoj izgled, a opet ni sami vlasnici ne mogu ulagati u njih, odnosno i dosta je skupo ulagati, a pošto zašto su zaštićeni spomenik kulture. To je jedan od problema u centru grada. To je veliki problem i veliki problem je da čim se neka fasada obnovi i ne prođe nekoliko dana, pa postoje već te, neću reći grafiti, jer grafite kao umjetnost zaista poštujemo. Međutim, ovo je stvarno uništavanje, šaranje, vrlo ružno. Postoji od jednu godinu, godinu i pol dana na gradskoj skupštini je donesen akcijski plan kojim bi se grad zaštitio fasade, dakle, od grafita. Ali od tog akcijskog plana ništa, nije se pomaknulo za pedalj. Naime, bilo je predviđeno dosta toga. I čišćenje i premazivanje sa nekom smjesom, pa će onda se to lakše, ako dođe neka ta šarotina, lakše će se očistiti, ali od toga ništa. Dakle, predviđene su i neke kazne, ako i komunalni redari ulove, ja mislim da do sad nisu baš bog zna koliko toga, koliko tih grafitera, nazovi grafitera, ulovili na dijelu, a kazne se naravno ne niti ne primjenjuju. Ono što se vidi da se očisti, to vam je zgrada na uglu Savske i Kršnjavoga, kad trebaju neki važni gosti doći u Vestinu, onda se to brzo očisti. Ovo ostalo, ne. Jedan od značajnijih događaja u proteklo vrijeme što se godi u Donjem gradu, događaj, je obnova Gajeve ulice. Kako vi komentirate, dosta se bure podiglo zato što je ta obnova, rekonstrukcija trajala poduže. Pa je, trajala je poduže, ali nije niti to najbitnije. Dobro, ljudi su izdržali i to, dobili su lijepu novu ulicu i ono za što se baš HNS u gradu Zagrebu zalagao i održali smo nekoliko tribina na tu temu, to je smirivanje prometa i uvođenje zone 30. Što bi značilo da u pojedinim tim ulicama gdje je to moguće, nikako ne na zelenom valu, se ograniči brzina na 30 km na sat automobilima kako bi se biciklistima omogućilo da bezbrižnije voze zajedno sa automobilima po tim ulicama. Evo, Gajeva je prva gdje je uvedena zona 30, ali i nije. Kada se, mislim, to je zaista neka zbrka nastala, teško da se može bilo ko snaći, biciklista ni vozač automobila, kad se skrene iz Mihanovićeve u Gajevu, onda je znak sa jedne strane ograničenje brzine 40. A na kolniku su oznake plava boja, okrugla, na kojoj piše bijelom bojom 30 i nacrtani su bicikli. Već drugi, treći dan se i to pogubilo. Mislim, te boje su se pobrisale. Ne znam što će biti dalje. Ali kako sad
to uskladiti, tih 40 i tih 30? Teško. Pa vrlo teško, mislim. Ako je zona 30, onda je ta oznaka ograničenja trebala biti 40 i trebala je biti stavljena i na jednu i na drugu stranu, dakle lijevo i desno na ulazu u Gajevu ulicu. Tako, ne znam. Ja, možda neko će gleda iz nadležnog ureda pa će promijeniti. Pa možda hoće, ali mi govorimo na veliko o prometu u gradu Zagrebu, o nekakvim podzemnim, nadzemnim željeznicama, sve nekakvi veliki projekti, a ne znamo urediti evo to, postaviti pravi znak na jednu ulicu. Osim toga, osim tih oznaka prometnih, još je digla velika bura oko stabala u Gajevoj. I to, ne znam, skidaju se ta stabla kod nas umjesto da se sade, pa je to sad već drugi slučaj. Tu su nešto objašnjavali, ali isto nema opravdanja da je korijenje kod asfaltiranja ostalo izvan i ne znam zašto je do toga došlo, a to bi povezala i sa u šestom mjesecu ove godine, kad je skinuto stablo, dakle posječeno stablo od onog malog drvoreda u Masarikovoj ulici, drvored od tri stabla, a za potrebe neke pak opet ogromne privatne terase. I ako se mogu nadovezati, i to je bio to sam isto iznijela na aktualnom satu u gradskoj skupštini. Građani su se jako bunili. Kome će se obratiti nego vijeću gradske četvrti? Vijeće gradske četvrti je odmah reagiralo, obratilo se uredu za prostorno uređenje. Do dana današnjeg nije dobilo odgovor, još su svoje donijeli zaključak da se to treba vratiti u prvobitno stanje, da se treba naći krivca. Poslali su svoj zaključak i Zavodu za zaštitu spomenika, Uredu gradonačelnika, i jedini koji su se očitovali je bio Zavod za zaštitu spomenika, a Ured za prostorno je odgovorilo Zavodu da nisu nadležni. Mislite da bi ova nova najavljena reforma mjesne samouprave recimo omogućila, odnosno onemogućila takvo ponašanje? Ne bi. Mislim da ne bi. Jer i do sad su statut sa nekim svojim člancima je omogućavao komunikaciju i između građana i vijeća i komunikaciju sa gradskom upravom. Ali to nije to nikad zaživilo. Dakle, ovo čemu sam sad ispričala o tom stablu i o reakciji vijeća četvrti, dovoljno govori koliko gradska upravna tijela drže do mišljenja mjesne samouprave. Postoji članak 89 statuta gdje se kaže da gradsko upravno tijelo, ako donosi neku novu mjeru ili odluku, treba zatražiti mišljenje od vijeća gradske četvrti, dakle od mjesne samouprave. To ako je to značajno za tu gradsku četvrt. I to po pitanju gospodarstva, javnih površina, čak i održavanja priredbi na nekoj lokaciji, na nekom trgu. To se baš ne događa. Evo, na samom smo kraju emisije. Kratko, kako je vaše mišljenje o ovoj najavljenoj reformi mjesne samouprave? Nije dobro moje mišljenje o toj novoj reformi zbog toga jer tu ima puno nejasnoća. Od sada, po tom novom prijedlogu, male komunalne akcije donosit će mjesni odbori. Vijeća gradske četvrti će donositi plan komunalne infrastrukture, ne znam, i održavanje komunalne infrastrukture, a to će morati sve u dogovoru sa mjesnim odborima. Sad, ko će tu biti glavni kosporedni, ne znam, ali 50% sredstava ide mjesnim odborima, 50% ide vijeću četvrti. Tu će morat biti neki dogovor ko je glavni, ko je sporedni, zaista je teško iz toga iščitati. A osim toga ima i jedna odluka da predsjednik vijeća gradske četvrti može biti profesionalac i da će o tome donositi odluku vijeće četvrti. Temeljem čega, kako, koja će biti razlika između profesionalca
i ovoga drugoga koji će volontirati. Vidjet ćemo kada se eto, ta odluka bude bila dovršena. Kada se može razriješiti, jer se može i razriješiti predsjednik. Vidjet ćemo sve. To nije jasno. Gospođo Roje, došli smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili moja gošća. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledatelji, bilo ovo sve za danas. Gledajte nas idući tjedan i ostanite uz program Mreža TV.